unjena paprika sastojci potrebno je 9 paprika babura 500 g mlevenog mesa 150 g pirinča 2 manje šargarepe 1 glavica crnog luka po ukus suvi biljni začin biber slatka paprika po potrebi ulje za prženje priprema očistiti paprike i izvaditi seme poređati u odgovarajuću posudu u posebnu šerpu staviti pirinač da se kuva na ulju propržiti crni luk, kada je omekšao dodati mu meso i rendanu šargarepu, dodati alevu papriku i začine. Krčkati dok meso ne bude skoro gotovo. Dodati na kraju skuvan pirinač i lepo sjediniti. Puniti paprike filom. Možete zatvarati paprike krompirom, paradajzom, ja ovog puta nisam ni sa čim. U jedan vanglicu sa mlakom vodom pomešati malo začina i aleve paprike i sipati u sud gde su paprike. Umjesto ovoga može da se koristi paradajz pela. Prekriti alufolijom i peći u rejerni oko 1,5 h na 200 c pred kraj pečenja, skinuti foliju i ostaviti da se od ozgo malo zapeku. Prijatno! Za najnovije recepti kliknite zvon s like i subscribe.